Današnja sjednica Skupštine grada Prijedora završila je prije nego što je i počela jer nije bilo odborničke većine za usvajanje dnevnog reda. Njenom održavanju prethodila je pismena ostavka zamjenika gradonačelnika Aleksandra Miljuša. Današnja sjednica otvorila je pitanje da li je DNS-ova skupštinska većina u Prijedoru upitna. Nakon što je prije mjesec dana isključen iz gradskog odbora SNSD-a, Aleksandar Miljuš danas je podnio pisanu ostavku na mjesto zamjenika gradonačelnika. Kako navodi, razlog je odgovornost prema partiji i lideru ove stranke. Ostavka je ponesena iz tog razloga što je on dogovorio sa DNS-om i SDS-om da na to njegovo mjesto dođe kandidat SDS-a. A njemu je obećano za uzvrat od strane DNS-a mjesto menadžera grada. Iznenađenje na današnjoj skupštini bio je prelazak samostalnog odbornika Ranka Kolara u SNSD. Za Kolara razlog je jasan. Ja mislim da ova odluka je ispravna, da će najjačoj partiji dati maksimalno da se u gradu Prijedoru dese promjene na bolje. Predlozi gradonačelnika za dopunu dnevnog reda za imenovanje zamjenika gradonačelnika i načelnika odjeljenja za privredu nisu prošli. Na novinarsko pitanje da li su upomenute dvije pozicije obećane SDS-u, gradonačelnik Prijedora odgovor nema. Moja je želja kao gradonačelnika bilo da se sva mjesta koja su moguće popune u gradskoj upravi, jer to je potreba da bi gradska uprava u potpunosti cjelovito funkcionisala u narednom periodu. Ovo je politička igra DNS-a i borba za lične interese. Stav je Mirsada Duratovića iz Demokratske fronte. Malo propratiti gdje će ko dobiti koju poziciju, da li će pozicija biti uvedena menadžera grada, koliko sam čuo, da li će neko dobiti neka radna mjesta unutar gradske uprave ili nekim odjeljenjima. Na sjednici se nisu pojavila tri odbornika SDS-a, što je otvorilo mnoga politička pitanja. Između ostalog i unutar stranački sukob SDS-a. Šta će se dešavati na političkoj sceni Prijedora i ko u ovom momentu ima skupštinsku većinu, za sada je pitanje bez odgovora.